Može li jedna riječ Isusa osloboditi čovjeka? Isus je došao u Kafarnaum i učio u sinagogi. Narod je bio zadivljen, jer Isus nije poučavao kao pismoznanci koji su se oslanjali na ljudske predaje, nego kao onaj koji ima vlast. U sinagogi je bio čovjek opsjednut nečistim duhom. On povika: "Što ti imaš s nama, Isuse Nazarećanine? Znam tko si, ti si svetac Božji." Isus zaprijeti: "Umukni i iziđi iz njega." Zli duh iziđe iz čovjeka i ne naudi mu ništa. Svi su se začudili i govorili: "S kakvom vlašću zapovjeda, čak ga i zli duhovi slušaju." I glas o Isusu počeo se širiti po cijeloj Galileji. Isus nas poziva da s vjerom prihvatimo njegovu riječ, koja ima moć preobraziti naš život.